Dugo očekivani nastavak. Bio je običan čovjek, dok nije našao žlicu. Čovjek žlica. Žlica plus čovjek. Žlica, čovjek, žlica. Čovjek žlica 2. Čovjek žlica 2. Hoćeš ti? Ne. Loše si volje, a? Da vidimo šta to ima, a? U svijetu. Da. Puno kriminala. Mogli smo to spriječiti da smo bili tamo. Jer ja sam čovjek žlica. Čovjek žlica. Koji ti je kurac? Koji kurac radiš? Pa koji je tebi kurac? Pa ništa ne radiš. Samo tu sjediš i drkaš kurac. Ti si najobičnija pička. A tvrdim č. Ja ništa ne radim. Pa ja primam naknadu za nezaposlene. A ti si obična žlica. Ti si čovjek kurac, a ne čovjek žlica. Ništa ne radiš, Ja ništa ne ne boriš se radim. protiv Pa primam kriminala. naknadu za nezaposlene. Odlazim odavde, odlazim, pičko jedna. Ja sam zvijezda, ja sam jebena zvijezda, čuješ li me? Kujo. Pogledaj što si mi napravila od novina. Pogledaj ovo. Da tu više nisam vidio. Ti si obična propalica, propalica. Ne vraćaj se više. Pička ti materina. When I was young, I never needed anyone, and making love was just for fun. Those days are gone. Living alone, I think of all the friends I've known. When I dial the telephone, nobody's home. All by myself, don't wanna be all by myself anymore. All by myself, don't wanna live all by myself anymore. Žlico, superheroji su gotova stvar. Superman, Batman, superheroje su prošlost. Ti si budućnost. Ti si sljedeća velika stvar u Hollywoodu. Vjeruj mi, svi će htjeti raditi s tobom. Od Al Pacina, Marlon Branda, do onog uhatog iz jebenog Star Warsa, Spock. Da. Samo trebaš otkantati onog jadnika. On ti je samo uteg, samo te sputava.
riješi ga se, bit će ti bolje. Vidi, ima grafikone, moraš mi vjerovati, brojke ne lažu. Šlico, pričam ovdje o milionima dolara, stotinama potencijalnih milijuna dolara, Oscarima, raskalašenim zabavama. Zvuči jako zanimljivo. Želim raditi sa Jennifer Lawrence. Nema problema, prvi film ćeš snima sa Jennifer Lawrence, obećajem ti, budi siguran u to. Samo sam se htio javiti. Vidim da si u društvu. Vidimo se. Ko je ovo jadnik? Makni mi se sa sunca. Pusti ga, Žlico. Ja sam ključ tvoga uspjeha. Vjeruj mi, mogu ti ostvariti sve tvoje snove. Kuće, avione, auta, što god poželiš. Svega će bit, samo moraš vjerovati. Evo, pogledaj ovdje. Tu ti sve piše. Radimo s budžetima preko 100-200 milijuna dolara. Ništa, pusti, ja ću. Sutra mi avion za New York polazi, javi se. Ako pristaneš, obećajem, sljedeći tjedan si na opera. Žlico, to ti je zadnja prilika. Mani. Žlico, netko treba našu pomoć. Netko treba našu pomoć? Da, tako je. Oprosti što sam te nazvao. U redu je, oprosti ti meni za... Čovjek žlica, go! Čovjek žlica!